Kuran 41. glava, Al-Fusilat, objašnjenje, Mekka 54 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hamim, objava je od milostivog, samilosnog. Knjiga čiji su ajeti jasno izloženi. Kuran na arapskom jeziku za ljude koji znaju. Vjesnik radosnih vijesti i opomena, pa opet većina njih glavu okreće, neće ni da čuje. Srca naša su, govore oni, pod pokrivačima, daleko od onoga čemu nas ti pozivaš, i mi smo gluhi za to, a između nas i tebe je pregrada, pa ti radi i mi ćemo raditi. Reci, ja sam čovjek kao i vi, samo meni se objavljuje da je vaš Bog samo jedan Bog, zato se njemu iskreno klanjete i od njega oprosta tražite, a teško onima koji njemu druge ravnim smatraju, koji zekat ne daju i koji u onaj svijet ne vjeruje. Ne vjeruju. One koji vjeruju i dobra djela čine, zbilja čeka nagrada neprekidna. Reci, zar zaista nećete da vjerujete u onoga koji je u dva vremenska razdoblja zemlju stvorio, još mu druge ravnim smatrate? To je gospodar svjetova. On je nepomična brda po njoj stvorio i blagoslovljenom je učinio i proizvode njezine na njoj odredio. Sve to u četiri vremenska razdoblja, ovo je objašnjenje za one koji pitaju. Zatim se nebeskim visinama uputio, dok je nebo još maglina bilo. Pa njemu i zemlji rekao, pojavite se milom ili silom, pojavljujemo se drage volje, odgovorili su. Pa ih u dva vremenska razdoblja, kao sedam nebesa, stvorio i odredio šta će se u svakom nebu nalaziti. A nebo, najbliže sjajnim zvijezdama, smo ukrasili i nad njim mi bdijemo. To je odredba silnoga i sveznajućega. Ako glave okrenu, ti reci, opominjem vas smunjom onakom kako je pogodila Ada i Semuda. Kada su im se sa svih strana poslanici njihovi dolazili i govorili, ne klanjajte se nikome do Allahu, a oni odgovarali, da je gospodar naš htio, on bi meleke poslao, mi ne vjerujemo u ono što je po vama poslano. Ad se bez ikakva ostava bio na zemlji i uzoholio. Ko je od nas jači? Govorili su. A zar nisu znali da je Allah koji ih je stvorio jači od njih, a i znamenja naša su poricali. I mi poslasmo protiv njih u danima nesretnim vjetar leden, da bismo im još na ovome svijetu dali da osjete sramnu patnju, patnja na onom svijetu bit će zaista još sramnija, i niko im neće u pomoć priteći. I Semudu smo na pravi put ukazivali, ali njima je bila milija slepoća od pravoga puta, pa ih je stigla sramna kazna od munje. Prema onome kako su zaslužili, a one koji su vjerovali i Allaha se bojali, mi smo spasili. A na dan kad Allahovi neprijatelji u vatru budu potjerani, oni prvi bit će zadržani, da bi ih sustigli ostali. I kad dođu do nje, uši njihove i oči njihove i kože njihove svjedočit će protiv njih onome što su radili. Zašto svjedočite protiv nas? Upitaće oni kože svoje. Allah koji je dao sposobni govora, svakome biću obdario je darom govora i nas, odgovorit će. On vas je prvi put stvorio i njemu ste se, evo, vratili. Vi se niste krili zato da ne bi uši vaše i oči vaše i koža vaše protiv vas svjedočile. Već zato što ste vjerovali da Allah neće saznati mnogo što ste radili. I to vaše uvjerenje koje ste u gospodaru svome imali upropastilo vas je i sada ste nastradali. Pa i ako budu trpjeli, njihovo boravište će vatra biti. Ako budu tražili naklonost Allahovu, njihovoj molbi neće se udovoljiti. Mi smo im bili odredili loše drugove koji su im lijepim prikazivali i ono što su uradili i ono što će uraditi. I na njima se obistinilo ono što je rečeno za narode. Džine i ljude koji su prije njih bili i nestali, doista su nastradali. Oni koji ne vjeruju govore, ne slušajte ovaj Kuran, nego pravite buku da biste ga nadvikali. Zato ćemo mi sigurno dati da nevjernici iskuse nesnosnu patnju i kaznit ćemo ih najgorom kaznom za djela koje su počinili. To je kazna za Allahove neprijatelje vatra u kojoj će im vječna kuća biti, kao naplata što su dokaze naše stalno poricali. I nevjernici će reći gospodaru naš, pokaži nam džine i ljude, one koji su nas zaveli, da ih stavimo pod noge naše, neka budu najdonji. Onima koji govore gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome, dolaze meleki, ne bojte se i ne žalostite se, i radujte se dženetu koji vam je obećan. Mi smo zaštitnici vaši u životu na ovome svijetu, a i na onome. U njemu ćete imati sve ono što duše vaše zažele, i šta god zatražite imat ćete. Bićete počašćeni od onoga koji prašta i koji je milostiv. Ako govori ljepše od onoga koji poziva Allahu,
koji dobra djela čini i koji govori ja sam doista musliman. Dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrom uzvati pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. A kad šeitan pokuša da te na zle misli navede, ti zatraži utočište u Allaha, jer on uistinu sve čuje i zna sve. Među znamenjima njegovim su noć i dan, i sunce i mjesec. Ne padajte licem na tle ni pred suncem ni pred mjesecom, već padajte licem na tle pred Allahom, koji ih je stvorio, ako želite da se samo njemu jedinom klanjate. Ako oni neće da te poslušaju, pa oni koji su kod gospodara tvoga hvale ga i noću i danju i ne dosađuju se. Jedno od znamenja njegovih je i to što ti vidiš suhu zemlju, a kad na nju spustimo kišu, ona se pokrene i uzbuja. Onaj ko njoj daje život oživiće, sigurno i umrle, jer je on kadar sve. Oni koji riječi naše izvrću neće se doista od nas sakriti. Pa da li će biti ugodnije onome koji u vatru bude bačen ili onome koji na sudnji dan dođe smiren? Radite šta hoćete, on zaista vidi šta vi radite. Oni koji ne veruju u Kur'an, pošto im je objavljen, a on je zaista knjiga zaštićena. Lažio je strana, bilo s koje strane. Ona je objava od mudroga i hvale dostojnoga. Tebi se neće reći ništa što već nije rečeno poslanicima prije tebe. Gospodar tvoj zaista prašta, a i bolno kažnjava. A da Kur'an objavljujemo na tuđem jeziku, oni bi sigurno rekli trebalo je da su mu ajeti razumljivi. Zar jezik tuđ, a onaj kome se objavio je Arab? Reci, on je vjernicima uputstvo i lijek, a oni koji neće da vjeruju i gluhi su i slijepi, kao da se iz daleka mjesta dozivaju. I Musau smo knjigu dali, pa su se zbog nje podvojili, a da nije riječi gospodara tvoga prije izrečene, s ovima bi bilo već svršeno, jer oni mnogo u Kur'an sumnjaju. Ko čini dobro, u svoju korist čini, a ko radi zlo, na svoju štetu radi. A gospodar tvoj nije nepravedan prema robovima svojim, samo on zna kada će smak svijeta nastupiti, a ni plodovi ne izlaze iz cvjetnih čaški svojih i nijedna žena ne zanese i ne rodi, a da on to ne zna. A na dan kad ih on upita, gdje su oni koje ste smatrali meni ravnim, oni će odgovoriti, javljamo ti da niko od nas to ne tvrdi. I neće biti onih kojima su se prije klanjali i uverit će se da ne mogu nikud umaći. Čovjeku ne dosadi da bogatstvo traži, a kada ga neimaština zadesi, onda zdvaja i nadu gubi. Kad ga obaspemo milošću našom, poslije nesreće koja ga zadesi, on govori, ovo vam i zaslužio, ovo sam i zaslužio, i ja ne mislim da će čas oživljenja doći. Ako budem gospodaru svom vraćen, kod njega me čeka dženet. A mi ćemo one koji nisu vjerovali sigurno onom što su radili obavijestiti. I da iskuse patnju tešku, doista ćemo im dati. Kada čovjeku milost našu darujemo, postaje nezahvalan i uzoholi se, a kada ga nevolja dotakne, onda se dugo moli. Reci šta mislite ako je Kur'an od Allaha, a vi u nju nećete da verujete, ko je onda u većoj zabludi od onoga koji je u protivreću dalekom od istine? Mi ćemo im pružiti dokaze naše u prostranstvima svemirskim, a i u njima samim, dok im ne bude sasvim jasno da je Kur'an istina. A zar nije dovoljno što je gospodar tvoj o svemu obaviješten? Oni sumnjaju da će pred gospodara svoga stati, a on znanjem svojim obuhvaća sve.